žrtve prinosimo ovdje u ovom životu onako kako nam je Bog i zapovjedio da prinesemo, kako tamo i kaže u Starom Zavjetu, ugojeno tele, da prinesemo žrtvu ovdje Bogu blagodareći njemu za naše postojanje, jer smo bili nebiće, iz nebića posta smo biće, njegovom ljubavlju, njegovom blagodaću. Ali padajući zbog svojih slabosti i grijehova, Bog se opet smilovao i dao način na koji treba da prinosimo ovdje žrtve i krvne u Starom Zavjetu, ali Hristos došavši u ovaj svijet, prinevši sebe jednom za svakda, kroz krvnu žrtvu, davši sebe nama da bi otkupio rod ljudski i dao nama tu blagodati dar da mi, iako smo nedostojni i grešni, prinosimo ovdje beskrvne žrtve, blagodareći njemu u slavu njegovu, ali za proštenje grijehova naših. Evo, Bog nam darovao i mnoge velike i slavne i divne svetitelje, ugodnike, ljude koji su vidjeli Boga čistim srcem. I ovdje posebno, pored svetog Vasilija, našeg bogonosnog oca, koji sigurno da prihvata ovdje sve nas svojom isto neopisivom i neizmjernom ljubavlju i vidi rane naše, poziva nas na pokajanje, na ljubav, na praštanje jedni drugima, na prinošenje žrtava, ljubavi i dijela ljubavi. Jer kako tamo kaže, ako imamo mi vjere, a nemamo dijela, onda je dijela mrtva, onda je vjera naša mrtva, jer dijela su ta koje potvrđuju našu vjeru. A vjera jeste, kako kaže i sveti apostol Pavle, potvrda stvari nevidljivih. Zato i ova blagodat koja prebiva u svetoj liturgiji, neopisiva blagodat, ali posebno u stvari ta blagodat u svetom Vasilju, našem ocu bogonosnom, koga uvijek molimo da nam oprosti kada dolazimo ovdje. Jer nemamo šta da prinesemo svojih darova. Svo zlato i srebro i novac koje ovdje donosimo ima smisla samo ono trenutku kada svoje srce ovdje prinesemo čisto. Čisto od grijeha, čisto od zle pomisli. Neka naše srce uvijek bude ispunjeno Hristom i neka naš um bude Hristom, kao što i sveti Vasilije imao svoje srce i svoj um Hristom ispunjenim. Zato ga je Bog proslavio, svetio, jer je to i zaslužio svojim dijelima i svojom ljubavlju, potvrdivši i podizavajući se ovoj svetoj obitelji. Ali i ta blagodat nije ostala samo u grobu, nego je iz groba izašla i ovako na vidljiv način, tjelesni način, kao potvrda Hrista Vaskrsloga i onoga dana nezalaznog u kome svi trebamo, ustavši iz grobova, stati pred Tvorca Boga i položiti račune svoje i djela svoja. Zato da se potrudimo da u ovom životu prinosimo neprestano djela ljubavi i žrtve prema Bogu i prema ljudima, jer će nas i, kako tamo kaže, naše grijehe saprati djela ljubavi, mnoga djela ljubavi. Zato i sveti apostol opet kaže, činite dobro da ne dosadi. A šta znači činiti dobro? U Evanđelju čuli smo nekada kada se kaže da i grešnici čine dobro jedni drugima. Dakle, činiti dobro onima koji nas ne vole, voljeti one koji nas ne vole i biti potrebitima uvijek pri ruci, da pomažemo onima koji su siromašni, da pomažemo onima koji su bolesni. Dakle, to su djela ljubavi, a prvenstveno čistiti svoje srce od svako zla i grijeha. Vidimo u ovom svijetu velika stradanja kroz razne iskušenja koja Bog dopušta zbog naših slabosti, ali vjerovatno i da nas hrišćanje utvrdi i osnaži u vjeri svojoj, ljubavi svojoj. Zato ne treba da se bojimo, nego da uvijek molimo Boga da nam prvo oprosti, trudeći se da ne griješimo, a i svete njegove ugodnike da nas ohrabre i osnaže u našem životu kako bi istrajali na putu istine, pravde i ljubavi Božije. Neka Bog svetim ugodnicima, molitvama njihovim i molitvama posebno svetog oca našeg Vasilija, ostroškog čudotvorca, sve nas ukrijepi, osnaži ovu svetu obitelj, neka osnaži i mitropolita našeg Joanikija, a evo i ove dane sabrasmo se da obilježimo i 2 godine od upokojenja blažene uspjeva našeg mitropolita Amfilohija, koji sigurno gore pred prestolom svevišnjega sija kao i sveti Vasilije i moli se za nas. Zato i molimo i njega da se on moli za nas, za naše grijehe, a mi ćemo kao ljudi ovdje se moliti, što je naša dužnost, ako je on bilo šta sagriješio, da mu Bog oprosti. Neka je njemu vječno carstvo i blaženstvo, a svima snaga, nama i utjeha,
molitvam svetog oca našeg Vasilija i svih svetih, da nas Bog pomiluje i spase. Amin. Amen.